Klimatski mitovi ili negiraju postojanje klimatskih promjena ili negiraju njihovu važnost. Evo onih najčešćih. Klimatske promjene postoje, ali nismo mi krivi. Koga vi držite odgovornim za klimatske promjene? Koga? Razvijene zemlje. Amerikance za to i za mnogo što šta. Joj, koje pitanje u ova doba? Ono u čemu su znanstvenici jednoglasni danas, a to je da se klima nikad u povijesti nije mijenjala ovako velikom brzinom i da je jedini uzročnik tih promjena zapravo spaljivanje fosilnih goriva kojima se povećava količina stakleničkih plinova u atmosferi. Mi u svakoj sekundi akumuliramo ogromne količine ekstra topline na Zemlji. Svake sekunde procijenjeno je da ta količina topline koja se akumulira odgovara eksplozijama 5 atomskih bombi. Pa što ako je temperatura na Zemlji porasla? Biće nam malo toplije. Jeste zabrinuti ako temperatura poraste u prosjeku za jasno? Sigurno. Ja sam premal da bi previše bio zabrinut, ali ne mogu ništa napraviti. Nemam pojma, ne brine me. Mislim, drago mi je da je toplo. Porast temperature zraka ne znači da će nam biti samo malo toplije, nego to apsolutno znači da se sve karakteristike klime mijenjaju. Tako da porast temperature uzrokuje porast učestalosti ekstremnih vremenskih događaja, suša, poplava, požara, velikih oluja, otapanja leda, podizanje razine mora. Možda je najbolji primjer koji to opisuje koliko je važno tih nekoliko stupnjeva, evo recimo jedna činjenica da je za vrijeme prošlog ledenog doba, kada je izbrisano sa Zemlje 75% vrsta i Hrvatska je bila tundra, prosječna temperatura na Zemlji bila samo 5 stupnjeva niža nego što je danas. Klimatski modeli ne mogu točno predvidjeti promjenu klime u budućnosti. Jel mislite da ove prognoze klimatskih kretanja mogu biti točne? Ne da vjerujem, nego to će biti. Nije to lako čut, a sad nismo stručni. Nema, stvarno ne znam ništa o tome. Tako da, mislim da nisam relevantan sugovornik za ovu temu. Točno su predvidjeli da će se otapati led na Antarktici, da će se dizati razina mora, ali njihove predikcije su zapravo bile preoptimistične. Ono što vidimo danas je zapravo još gore od onog što su predvidjeli. Dakle, oni su točni i mi danas pomoću njih možemo točno predvidjeti kakva će biti klima u budućnosti u određenom dijelu Zemlje, ovisno o tome koliko ćemo učinkovito i brzo rezati emisije stakleničkih plinova u atmosferi. Mitova ima mnogo. Kako se protiv njih boriti? Jedino provjerenim i relevantnim izvorima informacija.